Dobar dan, dragi učenici. U današnjoj video lekciji iz hrvatskog jezika u prvom razredu srednje škole u okrilju teme putovanja prikazat ćemo putovanje kao migraciju u romanu Kristijana Novaka Ciganin, ali najljepši. Tijekom rada ostvarit ćete sljedeće odgojno-obrazovne ishode. Učenik razmjenjuje ideje i misli o putovanju, tumači ulomke iz romana u kontekstu teme putovanja, izražava svoje razumijevanje i stav o tekstu, izdvaja obilježja putopisa i piše putopis. Pročitajmo nekoliko misli i promislimo kako su one povezane s ljudima koji polaze na put, putnicima i putovanjem. Treba misliti i na onog čovjeka koji zaboravlja kamo vodi put. Sažaljenje je loš suputnik i još gori cilj puta. Ne želim ljude koji su došli samo ako znaju da su putevi prohodni. Želim one koji su došli ako znaju da puteva nema. Odgovorite na sljedeća pitanja. Volite li putovati? Koje osjećaje i dojmove nosite sa svojih putovanja? Zašto ljudi putuju? Kako su se putovanja mijenjala tijekom prošlosti? Opišite putovanje nekad i danas. Kako društveni čimbenici utječu na putovanja? Putovanje ne uključuje samo turističko putovanje. Ljudi su putovali, potaknuti različitim pobudama i u prošlosti i u sadašnjosti, zbog zdravlja, vjerskih razloga. Prostorno kretanje stanovništva, migracija, postaje naša svakodnevica i važna književna tema. Migracija jest, u najširom smislu, prostorna pokretljivost stanovništva, a u užem smislu, trajnija promjena mjesta stalnog boravka pojedinaca ili društvenih skupina. Tijekom migrantske krize, zasigurno ste pratili sudbinu migranata u našoj domovini, a koja je popraćena i na mrežnoj stranici Novinar Z. Aktualna problematika o migrantima bila je poticajna i za književno oblikovanje, stoga je Kristijan Novak u svojemu romanu Ciganin, ali najljepši, prikazao spoj dvaju kultura koje žive na području Međimurja i među kojima vlada netrpeljivost, Hrvata i Roma. Riječ je o hrvatskom području koje je najduže i najviše naseljeno Romima. Područje je multikulturalno, ali nema interkulturalnog odnosa koji bi povezao i zbližio kulture. Različite skupine naučile su na međusobno izbjegavanje, pri čemu se svakodnevno događaju generaliziranje, predrasude, diskriminacija i rasizam. Novakov je roman podijeljen na 7 poglavlja. Ojkofobija, spektrofobija, ankilofobija, tripofobija, decidofobija, simetrofobija, nekrofilija. Roman prikazuje zabranjenu ljubav između pripadnika romske nacionalne manjine i Hrvatice, a paralelno se prikazuje priča o izbjegličkom valu s Bliskoga istoka u Europi. Novak u središte svojega romana stavlja međimorsku kulturu za koju je posebno vezan. U svom blogu Crna mati zemlja opisuje Međimurje kao mjesto koje ne možeš voljeti ako si gluh za takve niske tonove. Pročitajmo ulomke iz Novakova romana. Hatamah. Kaže da je krenuo Rabija Tani. To bi bio, pišem, travanj 2014. Provjerit ću još. 35 mu je godina, zidar kaže, a radi u muzeju. To ne treba uzeti kao činjenicu. Oni lažu da bi lakše dobili azil. Predstavljaju se kao doktori, arhitekti, fizičari. Konačno sjedi mirno. Dugo je hodao po sobi, namještao se. Traži čašu vode pa cigaretu. Teško podnosi zatvoren prostor. Zove se Nuzat. Ni to ne mora biti istina. Maslavije, kaže. To je čovjek iz Mosula. Po prezimenu zaključujem da je vjerojatno Kurd. Sigurno nije Arapin. Teško govori. Svaka druga rečenica su mu žena i sinovi i onda se opet raspadne. Čovjek koji mu je pomogao da pobjegne zove se Hasan Alhamdani. Predlažem da ni to ne uzmete kao činjenicu. Sjedili su u kuhinji, a žena Dilara bila je s djecom u spavačoj sobi.
Srce mu je stalo, kaže, kad je iz ladice stola izvadio plastičnu kutiju, a u njoj mu sva ušteđevina. Stala u malu plastičnu kutiju od sira. Hasan mu govori, dobro je što ideš, svatko tko može, trebao bi otići. Teki, to kaže za Hasana, znači pametnjaković, netko ko gleda s visoka. Njih dvojica poznaju se od prije, radili su zajedno. A sada ga pametnjaković nagovara, kao da obojici nije jasno da s 35 godina čovjek više ne dobiva druge šanse. Ne u Mosulu, ne kada ga se optuži da je na krivoj strani. Predaje mu skoro svu ušteđevinu, a ruka mi teška, tako teška, brate. Netko je u susjedstvu upravo iz pećnice izvadio nan. Cijelo susjedstvo učinilo svojim predsobljem. Mrvičast je miris masti, brašna i povratka, znaš, pruža utjehu. A ja samo sjedim i mirim se s tim da ništa od toga neću okusiti tako skoro. Pitam ga zašto je morao otići. Bunca spominje nekoliko imena, kaže da ga je prijatelj iz djetinjstva s kojim je brusio noževe po okolnim ulicama pozvao na nekakav sastanak. Nepovezano priča da ne zna ni o kakvu oružju, da ništa nije vidio i što mu je to samo trebalo. Na večer istog dana neki ljudi mu upali u kuću, nisu se izuli, premetačina, Dilara plače i drži dječake, ne nađu ništa pa odvode Nuzata. Ne kaže izričito, ali pretpostavljam da su se Kurdi u gradu pokušali organizirati kad se pročulo da dolazi Daješ. Amerikanci svrgnu sadama, raspuste domaću vojsku od par stotina tisuća ljudi. Očekuju da će valjda slegnuti ramenima i postati pekari, konobari, poljoprivrednici. Oni doista slegnu ramenima pa potraže novi rat u susjedstvu. Znaju gdje se mogu sakriti, gdje je oružje, znaju se organizirati. Udaraju po svima, a budući da su većina suniti, ostali svijet misli da je to na toj osnovi, a nije. I Kurdi su suniti, pa su ipak na meti, krivi za sve živo. Kurdi imaju svoju nekakvu autonomiju na sjeveru s vojskom i svime, ali Mosul ne spada tamo. Mosul je većinski arapski. Odgovorite na sljedeća pitanja. Tko je Nuzat? Gdje se nalazi? Čega se prisjeća? Zašto se prisjeća svoje obitelji i nesretnih okolnosti zbog kojih je napustio svoj dom? Koje događaje prikazuje? Koji su razlozi Nuzatova odlaska iz domovine? Tko mu pomaže u bijegu? Koji osjećaji prožimaju Nuzata? Novak prikazuje aktualnu temu današnjice u romanu Ciganin, ali najljepši, a riječ je o emigrantskoj izbjegličkoj krizi te nestabilnoj situaciji na Bliskom istoku. Jedna linija njegova romana prikazuje priču o izbjeglici Nuzatu, Kurdu, koji je morao pobjeći iz zemlje koje je smatrao svojom jer je za njega postalo opasno. Bliski istok isto multikulturalno područje, a zbog političke i ratne situacije mnogi koji se osjećaju ugroženo odlaze, misleći da će im to spasiti život i tako prelaze granice ne bi li došli u visoko razvijene zemlje. Nuzat želi pomoći svojoj obitelji, omogućiti joj bolji život, stoga se osjeća nemoć, nostalgija, žaljenje. Pročitajmo sljedeće ulomke iz Novakova romana. Hasan mi priča kako je sjajno u Europi. Uskoro ćeš biti daleko odavde, a za godinu ili dvije vratit ćeš se po svoje kao gospodin, bogati Francuz u bijelim hlačama. Ovdje ćeš ostati bez posla, tako mi je govorio. Oni za koje si rintao kao životinja gazit će te, brate, dok od tebe ne ostane više ništa. Što su novci kad je u pitanju goli život? Odmah se pročulo po susjedstvu kako su došli po mene, ugurali me u auto poput psa. Stigao sam Dilari samo viknuti da zličacima ode svom bratu. Šaptali mi, dobrohotno, da bi bilo bolje da dignem sidro. Odjednom više nisam bio maslavi, niti sam bio musliman, niti sam bio zidar koji je položio barem jednu ciglu u većini ulica istočnog Mosula. Odjednom sam bio prije svega Kurd. To je značilo da sam u nevolji. To što su ti uzeli dokumente ne znači da oni ne žele da odeš, razumiješ? Ti i tvoji. Mosul nikada neće biti kao vaša mjesta na sjeveru. Nije to ništa protiv tebe, znam te od djetinjstva. Podigao sam ruku bijesan, ni riječi više. Izvadio iz kutije novce, izbrojio točno 5 milijuna i 800 tisuća dinara i gurnuo pred njega. Napomena, to je 5000 eura otprilike, provjerit ću još.
On prebroji i uzme polovicu, drugu polovicu ponijeće sa sobom za prelaske granica. Vraćam ostatak u kutiju, a Hasan mi kaže da za još 2 milijuna imam poseban tretman, sve do Francuske. Prvi ću dobiti hranu, prvi biram ležaj. Samo kažem da me šalje Hasan Alhamdani. Kažemo da moram ostaviti starijem sinu za cipele. Dobro je dijete, nije zaslužio hodati s rupama. Opet plače, govori kako nije zaslužio ovo. Svi znaju kakav je radnik. Gradio je kuće u Kazahu i u Ulan Tapahu. Nabraja još neka mjesta, vjerojatno blizu Mosula, možemo naknadno provjeriti sa snimke. Ponavlja još jednu riječ. Tapak je raspao se. Pitam ga što se to raspalo. Kaže, raspale se dvije slike u njegovoj glavi, slika mjesta odakle je pošao i slika mjesta kamo je krenuo. Čovjek nije izgubljen kada ima barem jednu, kaže. Ako te uhvate, moraš reći da si na svoju ruku bježao. Ne poznaješ me, to je prijetnja. Ne mora on ni pogledati prema spavačoj sobi. Sredio sam da ne ideš preko Albanije, doda, pa vidi da ne znam što to znači. Tamo ljudi nestaju nozate, ubiju ih i prodaju njihove organe bogatim bolesnim parangima. Samo ti meni obećaj još jednom da se ide kopnom, bojim se utapanja, velikih crnih valova u noći. More sam vidio samo na televiziji i u lošim snovima. Misli su mi neposlušne. U Francuskoj uvijek pada kiša, a svi imaju čiste cipele. Brda su valovi zemlje. Nisam još ni krenuo, a već počinjem gubiti sliku u glavi. Počeli blijedjeti zeleni valovi Tigrisac i lucavi zidovi Nuridinove džamije, stišala se i potamnjala sirotinja što gleda kroz okna bez prozora i svađa se na tržnici pre zatvaranje. I dilaren miris sve utopli daleki zaborav. Samo su lica, Bervana i Dare još bila potpuno jasna. Sve do trena kada se prvi od njih probudi i shvati kako ih je glupo i gorko njihov otac iznevjerio, kada pljune na moju uspomenu. Nestali mi slike, nestali mirisi, dodiri i zvukovi. Ovo što govorim nisu sjećanja, to su prazne riječi. Od njih je otpalo sve živo i stvarno. Prokleta je ova doljina što je učinila da tako zaboravim. Odgovorite na sljedeća pitanja. Što prijeti Nuzatu i njegovoj obitelji? Što želi omogućiti svojoj obitelji? Zašto je žrtva društvenog sustava? Što čini da bi pomogao svojoj obitelji? Što želi ostvariti? Kamo putuje? Kakve predodžbe iskazuje o Europljanima? S kojim se opasnostima suočavaju migranti? Gdje Nuzat dospijeva? U romanu Nuzat je prikazan kao migrant kojega prožima osjećaj ugroze za svoj život i život svoje obitelji. On želi omogućiti svojoj obitelji sigurnu egzistenciju, mirniji i lagodniji život. Žrtva je nemilosrdnog društvenog sustava, oduzeta mu je sloboda i mogućnost rada i brige o svojim najbližima. On sa strepnjom i bojazni polazi u nepoznato. Nuzat želi doći u Francusku, iako nije imao dobro mišljenje o tom mjestu, hladno je i tuđe. U jednom trenutku Nuzat s drugim izbjeglicom Arapinom navodi stereotipe o Europljanima, govoreći da su nesretni, ne poštuju starije, imaju razmažena derišta. Svjestan je opasnosti i mogućega uhićenja, neizvjesnosti svojega položaja i konačnog ishoda putovanja. Osjeća čežnju i sustiže ga zaborav. Novak koristi ovu temu zato što je tipična za međimurski granični kraj, budući da su tijekom izbjegličke krize emigranti bili preusmjeravani na Hrvatsku, koja je većini njih bila tranzitna zemlja kako bi došli do razvijenijih zemalja. U jednom trenutku Slovenija je digla žičani zid zbog koje su se u Međimurju počeli nagomilavati izbjeglice. Ono što je česta kriminalna radnja u takvim graničnim područjima jest švercanje izbjeglica preko granica i upravo taj element Nova koristi kako bi pokazao što izbjeglice moraju prolaziti za preživljavanje u novoj kulturi. U njegovom romanu prilikom jednog takvog švercanja nekoliko je ljudi ubijeno, a Hrvati koji su se željeli ograditi od toga mučili su Nuzata sve dok on to nije priznao. Odgovorite na sljedeća pitanja. Prisjetite se književnih djela
koja se bave temom putovanja, stvarnoga ili zamišljenoga. Koji su razlozi takvih putovanja? Koji tekst prvi prikazuje temu putovanja? Tko je prvi hrvatski putnik? Prvi prikaz teme putovanja ostvario je Homer u svojemu epu Odiseja. Odisej u grčkoj mitologiji jedan je od najpoznatijih junaka. Kralj na otoku Itaci, sin Laertov, muž Penelopin i otac Telemako. 10 je godina proveo u Trojanskom ratu, u kojem se isticao jednako mudrošću, riječitošću i hrabrošću, kao i lukavstvom. Izveo je mnogo herojskih i hrabrih pothvata, a nakon pada Troje lutao je 10 godina morima, progonjen od boga Posejdona i na putu doživio mnoštvo nevjerojatnih avantura. Nakon 20 godina izbivanja, Odisej se vratio na Itaku, poubijao nametljive Penelopine prosce i dalje sretno vladao. Odisej je jedan od najrazrađenijih likova u književnosti, često se spominje u Ilijadi i glavni je junak Homerove Odiseje. Javlja se u cikličkim epovima, grčkim tragedijama i rimskim pjesničkim djelima. Nadahnjuje pise, slikare i glazbenike tijekom srednjeg vijeka, renesanse, baroka i 20. stoljeća. Na priloženoj poveznici pogledajte jednu epizodu koja prikazuje Odisejeve podvige. Središnje mjesto u Hektorovićevu opusu pripada ribanju i ribarskom prigovaranju. Tematsku osnovicu teksta čini trodnevna plovidba što ju je pjesnik kao svojevrstan izlet u društvu ribara Nikole i Paskoja poduzeo zamoren poslovima gradnje i uređenja svojega ljetnikovca Tvrdalja, i to od staroga grada kroz tjesnac između Šolte i Brača do uvale Nečujam na sjeveru Šolte i nazad. Međutim, nadahnuće i svrha putovanja nije puko dokoličarenje, već, s obzirom na povijesne okolnosti turskih navala i humanistički svjetonazor, književno oblikovanje osjećaja ugrožene baštine. Na priloženoj poveznici možete promotriti ambientalnu predstavu. Tijekom stvaralačkog rada potražite na mrežnim stranicama blogove o putovanjima, putopisnu poeziju. Izdvojite nekoliko obilježja putopisa koje smatrate najvažnijima. Obrazložite svoj odgovor. Opišite jedno zanimljivo putovanje. Ono može biti stvarno ili imaginarno. Navedite kada ste pošli na putovanje, kuda ste se kretali, što se događalo. Komentirajte krajeve koje opisujete. Opišite koga ste susreli. Uspješnost svojega stvaralačkog rada provjerite i procijenite pomoću liste procjene. Hvala vam na pozornosti, dragi učenici. Želim vam ugodan rad.